fascinantno snimljen film prati Hatidžinu skrb o bolesnoj majci i borbu s mnogočlanom obitelji koja doseljava u njezin kraj i ugrožava joj nastambe divljih pčela. Iako se radnja odvija u zabitima Sjeverne Makedonije, film je s oduševljenjem primila i američka publika, koja kroz ovu minimalističku priču iščitava rastuće ekološke probleme u svijetu. U Sjedinjenim državama, pogotovo mlađi ljudi, pokazuju ogroman interes za teme zaštite okoliša. Već u ranoj dobi toga postaju svjesni. To smo primijetili tokom gostovanja tamo. Možda zbog toga što problemi s okolišem imaju ishodište u njihovoj zemlji, pa ljudi moraju svojoj djeci objasniti šta nije dobro činiti. Hatidžina majka tijekom filma umire, a filmska ekipa glavnoj je junakinji nakon snimanja financirala preseljenje u kuću u kojoj konačno ima struju. Posjetitelji Sarajevo Film Festivala nisu skrivali emocije. Rasplakala sam se naravno. Drago mi je što gospođa Hatidža ima sad koliko toliko lagodniji život, ali ovo se mora pogledati, ovo se ne može ispričati. Šta da kažem, pouka onu, valjda ćemo sad cijeniti ono što imamo kad vidimo kako ljudi već žive. Film je i meni također fantastičan, a kadrovi, fotografija prije svega premoćan. Baš sam fasciniran. Posebno iznenačenje bio je dolazak glavne junakinje filma. Hvala na site, na publika da neka žive. Nakon projekcije je i zapjevala. Gledatelje je zanimalo kako uz tegobnu svakodnevicu Hatidže isijava toliko životne radosti. To što je bilo tužno prošlo je. Ovdje sam došla da bih razveselila ovaj narod. Mislim, ona kao karakter je vjerovatno pola filma, kao filmski lik. Film se za srce Sarajeva natječe u kategoriji dokumentaraca. Ako se pita sarajevsku publiku, već sada je jedan od favorita. Branimir Zekić, Al Jazeera.